te nazvali spasenje ovaj današnji praznik, slava ove svete crkve, skita manastira Rustova, da čestitamo mati Teodori, nastojateljici manastira i monahinjama koje se podvizavaju na ovome lijepome mjestu. Svako mjesto ovoj zemaljskoj kugli je lijepo i blagosloveno, kada ga posjeti blagodat Božja. A blagodat Božja dolazi skriveno, tajanstveno. Duh Sveti diše gdje hoće, odlazi i dolazi, neuhvatljiv je. Nekada dođe iznenada, obraduje nas, a isto tako se udalji. I osjetimo se sami, da bismo više cijenili kada na sljedeći put posjeti Gospod. Jer kad smo u velikoj blagodati, radujemo se, veselimo se, bivamo bezbrižni kao mala djeca. Ali to nije naše istinsko stanje i prizvanje. Naše prizvanje je neprestano uzrastanje u Duhu Svetome. Kao što smo čuli u današnjem evanđelju, stade Gospod na mjestu ravnom, stade među nas ljude i reče nam riječi života vječnoga, postao jedan od nas, da je sada ovdje među nama, bio bi kao neko od nas koji smo tu, jedino što bi ga razlikovalo je to što je Sin Božji, a u isto vrijeme je i čovjek. Pa kako da ga prepoznamo? Pa po toj blagodati koja nam se daruje, kada nam zaigra srce od riječi duhovnih, od riječi Božjih, onda znamo da smo na pravom putu. A kada nam srce ohladni, kada nam oteža, kada nas porobe strasti, onda nismo na putu Božjem. To je tako lako i jednostavno da se razlikuje, samo je potrebna stalna vježba, stalna briga o svome duhovnom životu. Ovo mjesto je toliko uzvišeno, ne samo iznad mora ovom visinom, nego uzvišeno i zato što se ovdje podvizavaju ljudi koji streme ka Bogu, streme ka uzvišenom, streme uzvišenim vrlinama, uzvišenim osjećanjima. I kada ih posjetimo, i mi se napajamo iz toga izvora, napajamo se jedni od drugih, jer Bog nam je dao da smo ličnosti, da se volimo, da se borimo jedni za druge, da se žrtvujemo. Stoga smo neizmjerno blagodarni što ovakva mjesta postoje, a postoje svugdje na zemaljskoj kugli, na svakom mjestu gdje se najmanje nadamo. Blagodarni smo Bogu što ovakva mjesta postoje i što nam daruje podvižnike koji streme ka njemu, da preko njih i mi dobijemo tu blagodat, da dobijemo radost, da nam vjera ojača. Na mnoga i mnoga ljeta, srećna slava. Mnoga ja ljeta, mnoga ja ljeta.